Četvrti dani turizma i ugostiteljstva u Zagorju naziv je projekta kojim Srednja škola Zabok postaje regionalno središte obrazovanja i osposobljavanja kadrova u turizmu i ugostiteljstvu. Ovaj projekt organiziran je od strane Regionalnog centra kompetentnosti Zabok u okviru projekta RECEZA. U ovom prostoru danas, osim u sklopu četvrtih dana turizma i ugostiteljstva, održavaju se i kulinarske radionice, zatim vinske radionice, a i redovnu nastavu današnji dan imat će 560 učenika i njihovih 70 nastavnika. Znači, sve se može kad se hoće. Mi se nalazimo pred finišem projekta, ali smo svjesni da pravi izazovi slijede tek iza toga. Tokom ova tri dana, niz kulinarskih, zatim radionica vinskih sa vrhunskim stručnjacima, zatim tu su radionice za učenike, okrugli stolovi. Nakon uspješnog otvorenja škole koje se održalo sredinom listopada, dani turizma i ugostiteljstva prilika su za mnoge da po prvi puta razgledaju njene impresivne prostore. Mi smo još uvijek gradilište jer se završava naša dvorana koja nije u okviru projekta, ali bit ćemo onda jedna zaokružena cjelina. Škola provedbom ovog projekta postaje centar razvoja i inovacija, te rasadnik ideja i novih trendova u kvaliteti pružanja ugostiteljskih usluga. Voditeljica Regionalnog centra kompetentnosti u turizmu i ugostiteljstvu Zabok, Veronika Kolman, iskazala je svoje zadovoljstvo povodom uspješno provedenih dana turizma i ugostiteljstva u Zagorju. Svi smo mi skupa jako sretni i ponosni što vas možemo pozdraviti i organizirati ovaj sajam turizma u našim novim prostorima. Kao što znate, rezultat ovog prostora i predivne opreme jesu dva projekta. Projekt je Regionalni centar kompetentnosti u turizmu i ugostiteljstvu, ukupne vrijednosti 9,4 milijuna eura. Također i projekt RECEZA, Regionalni centar Zabok, kojim je financirana oprema u iznosu od 2,5 milijuna eura, a ukupna vrijednost projekta je 8,9 milijuna eura. Voditeljica službe za strukovno obrazovanje Vesna Hrvoj Šic iz Ministarstva znanosti i obrazovanja istaknula je kako je riječ o jednom od prvih projekata ovog tipa. Jako mi je drago da sam večeras ovdje, to je ipak moj kraj. Sretna sam zbog toga što je ovako veliki događaj, ovako veliki projekt uspješno završen, jedan od prvih i jedan od rijetkih, ja to moram reći. I htjela bih zahvaliti svima koji su u tom projektu sudjelovali. Jer ovaj regionalni centar neće imati utjecaja samo na kraju u kojem mi živimo, već i na regiju sjeverozapadne Hrvatske u cjelini. Poseban naglasak je stavila na važnost ljudskog faktora u turizmu. Istaknuto je kako je Regionalni centar kompetentnosti u turizmu i ugostiteljstvu Zabok od velike važnosti kako za turizam u Zagorju, tako i za turizam cijele Hrvatske. Turizam u Zagorju i okolici je davnih dana prepoznat, a potencijali ulaganja koja su bila u ovaj centar će omogućiti da se taj turizam razvija, a moram reći i zahvaliti ovdje gospodinu Županu kao predstavniku osnivača ove škole, jer bez njihovih posebnih angažmana realizacija ovako velikih projekata nije moguća. Ciljevi projekta uključuju razvoj i unapređenje obrazovnih programa i kurikuluma škole, jačanje kompetencija nastavnika i mentora, razvoj inovacija i suradnje, te promocija ugostiteljskih zanimanja. Na nedavnom, ja bih rekao, spektakularnom otvorenju je bio i premijer i ministri, i naša ministrica, i koji su dali punu potporu ovom projektu. I svi zapravo izazvali veliko zadovoljstvo što se u Zaboku realizirao ovakav jedan dobar projekt koji je, evo, osim što je rezultirao divnom infrastrukturom, dati će ono što je nama najpotrebnije u turizmu, a to su kvalitetni kadrovi, odnosno kvalitetni ljudi koji će se obrazovati ovdje. Župan Krapinsko-zagorske županije Željko Kolar istaknuo je kako je centar grada Zaboka realizacijom ovog projekta dobio nešto neprocjenjivo, a to je opširno i cjeloživotno obrazovanje turističkih djelatnika koji su Krapinsko-zagorskoj županiji i Republici Hrvatskoj od velike važnosti. Danas je i prilika da kažemo nešto i onome što nas očekuje u budućnosti u ovom centru, a to je jedna edukacija inovativna koja će biti prilagođena
tržištu i onome što treba naše gospodarstvo. I to je izuzetno, izuzetno bitno. S druge strane, treba naglasiti da sa 2200 kvadrata se prelazi na 5200 kvadrata suvremeno, moderno opremljenog prostora, da će za 3 mjeseca, 3,5 biti gotova sportska dvorana. Dani turizma i ugostiteljstva započeli su kulinarskim radionicama za nastavnike kuharstva i mentore u ugostiteljstvu, kao i vinskom radionicom za nastavnike posluživanja i mentore konobara. Drugi dan programa održan je masterclass kao pokazna radionica za učenike. Ove radionice, šta da kažem, su vrlo popularne, vrlo su poželjne da bi se i mentori ili ti nastavnici, jer u njima ovisi kako će izaći naobrazba, izobrazba jednog kuhara ili jednog konobara. Postignut je cilj da se srednjoškolcima i odraslima omogući učenje i edukacija u najmodernijim uvjetima koji su temelj za nadogradnju vještina, znanja i prakse. Aktivnosti su rezultirale pojačanim interesom za zanimanje konobara, hoteljersko-turističkog tehničara i komercijalista te kuhara. Evo i koje osobine mora imati dobar kuhar. Najvažnija je volja za taj posao, ljubav za to zanimanje. Zanimanje je prekrasno, atraktivno, dinamično, dobro plaćeno u zadnje vrijeme. U moje doba kad sam se ja odlučivo, a šta, kuhar, pa ženski posao i tako dalje. Međutim, danas je to jedno prestižno zanimanje. Zahvaljujući tom zanimanju, ja sam cijeli svijet obišao. Ne znam na kom kontinentu nisam bio, gdje nisam radio i šta nisam svašta vidio. Evo i današnjim, kad sam u mirovini, još uvijek tako se, da ne kažem, skitam po svijetu. Ovim projektom postignut je cilj da se srednjoškolcima i odraslima omogući učenje i edukacija u najmodernijim uvjetima koji su temelj za nadogradnju vještina, znanja i prakse. Interes za srednjoškolskim i cjeloživotnim obrazovanjem u suvremeno opremljenom centru je izniman, a soft aktivnosti, koje se intenzivno provode u posljednje 2 godine u sklopu projekta, rezultirale su pojačanim interesom za zanimanje kuhara, konobara, hoteljersko-turističkog tehničara i komercijalista. Pa učimo raznim stvarima, na primjer kako održavati neki restoran, hotel, kako se baviti turizmom, ugostiteljstvom. Mislim da će nam to jako pomoći u budućnosti ako ćemo, na primjer, imati svoj restoran ili hotel. Konobar mora znati kako komunicirati sa ljudima, mora znati te vještine koje se radi sa hranom i pićem, mora poznavati hrana, piće, sve posluživanja ta, faze i sve to. U sklopu infrastrukture Srednje škole Zabok uskoro će biti otvoren i mini hotel Akademis, smještani objekt hotelskog tipa s restoranom te dvokrevetnim sobama od 3, 4 i 5 zvjezdica. Učenici ove škole, ali i odrasli, u tom će prostoru moći kuhati i posluživati goste, uređivati sobe i dočekivati ih na recepciji. Akademis će služiti kao svojevrsan poligon za vježbe na kojemu će učenici odrađivati praktičan rad te tako sudjelovati u inovativnom i interaktivnom načinu obrazovanja. Evo kada bi taj hotel mogao biti otvoren. Ja se nadam da sljedeći puta kad se okupimo u ovakvom velikom broju, to će biti baš tada kada ćemo otvoriti naš Akademis i kabinete, a to bi trebalo biti u najskorijem vremenu, znači 1-2 mjeseca. I sad nam treba još malo vremena da se sredimo i krenemo dalje sa svim aktivnostima koje će biti planirane ne samo za redovne učenike, nego i za stručnjake s područja turizma i ugostiteljstva, ali i za svu zainteresiranu javnost. Cilj projekta RECEZA je transformacija Srednje škole Zabok u centar kvalitetnog, praktičnog i međunarodno orijentiranog obrazovanja za turizam i ugostiteljstvo, namijenjen učenicima, studentima, nastavnicima i mentorima, poslodavcima te osoblju svih dionika u turizmu na regionalnoj razini. Učenici u školi uče i kako voditi vlastiti ugostiteljski objekt. Naš smjer se bavi da obilazimo sve prostore u hotelu, kako hotel posluje i kako restorani, neki ugostiteljski objekti mogu organizirati posao. Treba priče s poštovanjem, pozdraviti ga, treba znati neke osnovne, nekako bonton da bi uopće mogli raditi ugostiteljstvo. Govornici su istaknuli kako je centar grada Zaboka realizacijom ovog projekta dobio nešto neprocjenjivo, a to je opširno i cjeloživotno obrazovanje turističkih djelatnika koji su u Krapinsko-zagorskoj županiji
i Republici Hrvatskoj od velike važnosti, te da im je iznimno drago što se četvrti dani turizma i ugostiteljstva u Zagorju održavaju upravo u novo izgrađenoj zgradi i najsuvremenije opremljenim prostorima.